Dobrodošli ljubitelji motora. Današnji video je namijenjen zimskim uslovima zbog kojih se veliki dio godine ne voze motori u Švedskoj. Zbog globalnog otopljavanja zime u Švedskoj nisu tako hladne i duge kao prije. Normalno je za Švedsku da snijeg padne sredinom oktobra i da se ne otapa do aprila mjeseca. Zadnjih par godina nije tako. Prošle zime ga skoro nije ni bilo. Ove je tek prije nove godine pao prvi veći snijeg, nekih 5-6 cm. Evo kako su ulice tih dana izgledale. Točkovi auta su utabali snijeg i pretvorili ga u led, a samo u ulicama sa gušćim saobraćajem video se asfalt po tragovima točkova. U naseljima izvan grada cesta je bila oklopljena ledom. Jedino na autoputu pored grada asfalt je bio čist. Tamo su čistili i koristili so kako bi sklonili snijeg i led s asfalta. Na ostalim putovima je korištena rizla koju su nemilice prosipali. To je donekle pomagalo po ledu, ali u snijegu je rizla brzo nestajala pod pritiskom točkova. Tamo gdje je rizla nestala u snijegu ponovo je sipana i tako u nedogled. Kad je otopilo i počela padati kiša, snijeg i led su počeli polako da nestaju, ali je rizla ostala. Ostala je do sljedećeg snježnog dana i tako sve do proljeća. A na proljeće kad se ceste prosuše, putari je pokupe i uskladište do zime. A dok je ne pokupe, u proljeće je užasna prašna po gradu koju točkovi auta dižu sa puteva prekrivenih rizlom i ostatkom prljavštine koja se nakupila u toku zime. A tad je i najopasniji dio godine za vožnju motora. Motoristi sa prvim toplim danima požele da se provozaju, ali rizla je na putu. Posebno u krivinama i raskrsicama nije nimalo bezazlena stvar. Ja sam doživio pad sa KLV-om u kružnom toku kad sam u aprilu mjesecu naletio na ostatke rizle. Prednji točak je samo iskliznuo. Evo još malo zimskih snimaka iz moje arhive. Većina snimaka je od prije 10 godina pa su malo lošiji snimci, ali dobar su dokument kako je prije bilo u Švedskoj. Nadam se da sam vam ovim videom barem donekle dočarao zimske čarolije u Švedskoj. Onima koji sad voze motore želim sretnu vožnju sa napomenom da se čuvaju. Puno pozdrava do sljedećeg video snimka i sve najbolje.
Thank you.